Znači, trešno sjekiro. Ušli je sjekiro. Malo sjekiro. Malo sjekiro, gdje je ovo nisam kore da ste strašni. Na, gdje je su svojim profesijama najjači. Najjači, vjerujte mi. Oni mogu zamijeniti nekad 1000, 1500 ljudi. To je snaga svih ovih dostavljača koji su ovdje. Mi se treći puta okupljamo da bi došli do svojih zasluženih prava. Mjesec dana traje jedna vrlo nepoštena borba u kojoj mi nikada nismo pali, u kojoj smo mi okretani od strane naših poslodavaca protiv ovih svih divnih ljudi koji su ovdje. Na kraju oni su bili pametni i podržali su nas maksimalno koliko je moguće. Osim onoga što smo imali do sada, cijene dostave, cijene svih mogućih i problema koje smo imali do sada. Sada imamo jedan drugi problem, a to su naši dragi agregatori. Ovdje postoji prijedlog koji ćemo predložiti Vladi Republike Hrvatske, koja nam je lijepo zahvalila za novu godinu 2023. s ovim izuzetno lošim zakonom, zbog čega smo postali još i više građani drugog reda, nakon svega onoga što smo prošli na ulici i nakon svega onoga što smo proživjeli ovdje, od ozljeda, padova, troškova i svega onoga što imamo ovdje. Dakle, ono što prije svega gdje ćemo reći ono što treba, znači da nastavak ove borbe nije samo ovdje, on će biti kroz godinu dana, kroz dvije godine, svim onima koji žele nastaviti raditi ovaj sjajan posao, gdje smo stekli određene prijatelje, gdje smo stekli sve moguće stvari u životu, onda kada je bilo najteže. Uz to, naši agregatori koji su trebali sve ovo što mi sada radimo napraviti umjesto nas, oni to nisu napravili. Tako je! Samo malo. A agregatori, samo poruka. Koga nema, kada je jako bitno. Hvala svima odavde, od strane inicijative i mene osobno, što ste pokazali koliko sve ono što smo radili, koliko ste cijenili, koliko ste bili fenomenalni u podršci. I onda kad nas je Wolta odbio, oni su htjeli okrenuti vas protiv nas iz inicijative, nisu uspjeli. Ja vam od srca vas zahvaljujem na tome. Bravo! E, gospodine, samo dvije reći, mogu, nećete vrijeti, možete. E, ko su zla radili ovaj godinu, ne danas, neka inače. Ti, mnogi su oslobođeni od zla. Tako je, mnogi su oslobođeni. Isključuju sa mreže ako padnu s bicikla. Jel im daju otkaz bez da im to uopće najave? Da li im plaćaju, odnosno ne plaćaju bolovanje godišnje niti ništa što bi radnik trebao imati po nekom normalnom ugovoru o radu? Vi niste partneri, niste radnici. Hvala njima na tome. Neka ima partnera i samo tražimo da nas tretiraju kao radnike. To je prva stvar. Danas ćemo tamo tražiti u vladi da prije svega počne tretirati radnike Wolta Glova kao radnike. Znači da imamo radnička prava. Druga stvar, tražit ćemo da kolektivnim pregovaranjem možete pregovarati o cijeni rada, što znači da u trenutku kada imamo konverziju na euro, pa onda platforma zaokruži naniže, iako državni inspektorat kaže da to nije po zakonu u euru, vama niko nije pomogao. Vama...